Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Koji horoskopski znakovi mogu očekivati financijski i ljubavni uspjeh u maju 2023. godine? U maju 2023. godine neki znakovi zodijaka mogu očekivati financijski, a neki pak ljubavni uspjeh. Astrološki faktori poput pozicije planeta i drugih astroloških uticaja ukazuju da će ova tri horoskopska znaka biti financijski sretnici u maju. Prvi su bikovi. Bikovi kao znakovi zemljanih elemenata mogu se naći u dobroj financijskoj situaciji. Mogu se pojaviti nove prilike za zaradu, a moguća su i velika ulaganja. Bikovi bi trebali iskoristiti ovo vrijeme kako bi se posvetili svojim financijskim ciljevima i ciljevima za budućnost, jer financije su im naklonjene u ovom mjesecu. Djevica, one mogu očekivati financijski uspjeh u maju ove godine. Mogu se pojaviti nove poslovne prilike i mogućnosti za zaradu. Djevice bi mogle iskoristiti ovo vrijeme kako bi svoje financijske sposobnosti dovele do savršenstva i napredovale prema svojim ciljevima. Jarac. Jarčevi također mogu imati koristi od ovog perioda. Mogućnosti za zaradu su prisutne, a jarčevi bi mogli iskoristiti ovo vrijeme kako bi planirali i ulagali u svoju budućnost. Osim toga, strijelčevi i vage mogu očekivati dobru financijsku situaciju u maju ove godine. Strijelčevi bi mogli imati uspjeha u kreativnim projektima ili poslovnim saradnjama, dok bi vage mogle profitirati od poslovnih prilika koje se pojavljuju u ovom periodu. Postoje neki astrološki faktori koji mogu ukazati na to koji bi se znakovi mogli malo više zaljubiti i kome će procvjetati ljubav u maju. Prvi od tih znakova je rak. Rakovi su poznati po svojoj emocionalnosti i osjećajnosti, a u maju ove godine mogli bi doživjeti više ljubavi i romantičnih trenutaka. Mogu se pojaviti nove prilike za upoznavanje s potencijalnim partnerom ili stvaranje dubljih veza s postojećim partnerom. Vaga. Vage su po prirodi vrlo romantične i često traže duboku i smisleniju vezu. U maju ove godine vage bi mogle doživjeti veće povjerenje u sebe i osjetiti više samopouzdanja u svojim ljubavnim odnosima. Mogu se pojaviti prilike za stvaranje dubljih veza i otvaranje srca prema drugim ljudima. Škorpija. Škorpije su poznate po svojoj strasti i intenzitetu, a u maju ove godine mogli bi doživjeti veću intimnost i dublju vezu s partnerom. Mogu se pojaviti prilike za otkrivanje novih strana svog partnera i stvaranje emocionalno dubljih veza. Osim toga, što se tiče ljubavi, blizanci i lavovi mogu također imati dobru ljubavnu situaciju. Blizanci bi mogli doživjeti više razgovora i povezanosti, kako sa starim, tako i sa novim partnerima, dok bi lavovi mogli doživjeti bolje osjećaje i emotivnu povezanost sa partnerom. Sretno svima u svemu! Astrolog Karić M. Leon, Treća dimenzija. Hvala što ste uz nas. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.